U protekla 24 časa u Prijedoru nije zabilježen ni jedan slučaj novooboljelih lica od virusa korona, rekao je to gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković na preskonferenciji nakon sjednice štaba za vanredne situacije. Do sada je u gradu Prijedoru bilo ukupno 7 osoba zaraženih COVID-19, od čega su 2 osobe preminule, a jedna je izliječena, dok su 4 lica i dalje pozitivna. Jedno je na infektološkoj klinici u Prijedoru, jedno je na infektologiji u Banja Luci i dvoje u studentskom domu Nikola Tesla u Banja Luci. Jedna ova starija žena je u težem kliničkom stanju, što je na infektologiji u Banja Luci. Pored navedenih lica, još 2 osobe iz Oštre Luke koje su pozitivne na virus korona nalaze se u opštoj bolnici dr. Mladen Stojanović u Prijedoru, a jedna je smještena na klinički centar u Banja Luku. Na području Prijedora 84 lica nalaze se pod zdravstvenom zaštitom, od čega je 68 u kućnoj izolaciji, 16 ih je smješteno u karantin, a 1189 osoba je izašlo iz izolacije. Naša ekipa jutros je zabilježila masovne gužve penzionera, prvenstveno ispred banaka, gdje je morala intervenisati i policija kako bi se napravila distanca između lica. U protekla 4 dana 25 osoba je prekršilo mjere zabrane, a najviše prekršaja bilo je za Vaskrs.